Zahvaljujem, potpredsjedniče. Nisam se htio javljati, ali vidim da se čitao vrijeme ovdje prožima kroz diskusije poslanika Demokratskog fronta neke stvari koje nemaju veze sa zakonom o strancima. Dakle, ovdje čitao vrijeme govorimo o zakonu o vjerskim zajednicama. Ružno se govori o Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi kao instituciji iz čije duhovnosti proistekla svijest o državnosti Crne Gore. Mislim da je trebalo nekoliko puta čak i prekinuti ovo. Ja nisam htio da govorim o tome, da ne otvaramo sad diskusiju. Dakle, Crnogorska pravoslavna crkva je ukinuta dekretom kralja Aleksandra 1920. kad i Makedonska pravoslavna crkva. Makedonski komunisti su na neki način bili hrabriji od naših i dalje su pošli u tome da obnove svoju crkvu, Makedonsku pravoslavnu crkvu, od naših koji nisu to uradili i tek smo 1993. godine obnovili Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Ovdje se mora iščerati na čistac da li je neko diskriminisan od bilo kojih sveštenih lica iz bilo koje vjerske zajednice, Crnogorske pravoslavne crkve, Srpske pravoslavne crkve, Islamske zajednice, Katoličke crkve. Ne smije se stalno dopuštiti da stalno iste ili slične diskusije ovdje provijavaju. Jer to jednostavno, ako je Crna Gora takva država, da bilo koje svješteno lice, što je pripadnik ove ili one vjerske zajednice, je diskriminisan, onda kakva je to država? Hvala vam. Zahvaljujem. Hvala vam.